Vrijeme je za Dnevnik Vinkovačke televizije. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Prognostičari danima najavljivali snijeg koji je opet uspio neke iznenaditi. Na sreću ne i zimsku službu čije su ekipe na terenu 24 sata. S obzirom da je početak vikenda, ima i onih koji se snijegu vesele. Zbog nedovoljno zagrijanih prostorija, učenici i djelatnici Tehničke škole Vukovar do daljnjeg neće pohađati nastavu. Zanimljiva izložba u Osječkom domu tehnike. Želite li vidjeti kako su izgledala prva računala? Posjetite ih. I konačno, snijeg o kojemu slušamo danima zabijelio je i Slavoniju. I to prilično dobro. Snježni pokrivač deblji je od 10 cm, a snijeg koji je u Vinkovačkom kraju počeo padati još sinoć oko 23 sata, prvotno sitniji, danas pada dosta gusto. A prema najavama prognostičara ne misli stati gotovo cijeli vikend. Više o prognozi sljedećih dana doznaćete na kraju Dnevnika, u vremenskom izvješću. A sada pogledajmo zajedno kako je bilo danas u Vinkovcima, Vukovaru i okolici. Snijeg koji pada od sinoć nije izazvao veće probleme na prometnicama Vukovarsko-srijemske županije. Možda je zato zaslužna pravovremena najava prognostičara zbog čega su se građani pripravili za snježne uvjete, pa su primjerice autobusi minimalno kasnili 10 minuta, barem u ovom slučaju. Iz Đurđanaca i Vrbiće. Kakva je cesta? Pa od Ivankova ova bolja, a tamo lošija. Zimska služba na terenu je više od 24 sata. Bacali su soli i kalcijev klorid na kolnike, uzbrdice i pružne prijelaze. Nema leda, ima možda mjestimično nešto malo, ali leda nema jer smo mi dva puta to posuli jutros. Međutim, problem je jer vjetar je dosta jak i on, kad mi prođemo sa ralicom, on ponovo to vrati na cestu. Od ozgora pada sa strane vjetar, tako da imamo u stvari napuha. Nisu veliki, ali ima ih čak i u naseljenim mjestima. To je najveći problem. A meteorološke prognoze ne obećavaju smirivanje oborina. Dapače, snijeg gotovo da neće prestati padati cijeli vikend. No zimska služba na cestarije spremna je i nije ni malo iznenađena snježnim padalinama. Ne može nas iznenaditi kad mi dežuramo 24 sata. To je dio našeg održavanja cesta, zimskog održavanja, tako da mi već godinama smo uvijek u pripravnosti i ne može nas iznenaditi jer s prvim pahuljama kao i jutros se izlazi. S prvim pahuljama jutros je za volan sjela i vozačica ovog automobila i nažalost sletila u kanal, no na sreću sve je dobro završilo. Vozilo se jutro spaj tijekom dana od 30 do 50 km na sat. Brže se nije moglo. Neprilagođena brzina, ljetne gume i neupaljena svjetla kao i smanjena vidljivost bili su neki od uzroka danas prometnih nesreća. Policija poziva i apelira na oprez kojega nikada dosta kako u idealnim uvjetima za vožnju, tako i u ovim zimskim kada vas trenutak nepažnje može koštati života. Tijekom noći je počeo padati snijeg, samim tim su dakle nastupili zimski uvjeti na cesti, odnosno pod zimskim uvjetima podrazumijevamo kada je snijeg na kolniku ili kada je na kolniku poledica. A kada su zimski uvjeti na cesti, prema Zakonu o sigurnosti u cestovnom prometu, zabranjuje se promet motornim vozilima koji nemaju propisanu opremu za prometovanje u takvim uvjetima. To znači da morate imati i zimske gume M plus S ili pak ljetne gume sa najmanjom dubinom profila od 4 mm i lance za snijeg. U sve spomenuto, vozači su dužni i obvezni imati upaljena kratka svjetla prilikom vožnje. Obveza je to koja nastupa sa zimskim računanjem vremena, ali mnogi su se danas osvjedočili da u nekim slučajevima i nije tako. Ostali sudionici u prometu, pješaci i biciklisti, dužni su imati reflektirajuće prsluke i to naravno noću i u vrijeme smanjene vidljivosti. Bez obzira na sve, snijegu i zimi se najviše raduju oni najmlađi, dok će oni stariji ovih dana muku mučiti. Mišljenja o njemu su naravno različita. Super, veselim se. Šta je, niko ne čisti? Šta je to? Gdje su ti redari? Ko to tu? Ko to vodi, nemam pojma, jel? Bilo je vrijeme da padne. Treba ovog snijega malo. I ovi ladnoća da istera bakteriju iz nas i svega. Da se malo oporavimo. Mislim da je malo prehladno, ali i vrijeme je bilo da pade snijeg. Volim snijeg. Šta ja znam, hladno je malo.
A hladno i snježno će biti i sljedećih dana. Zimska služba će raditi svoje, a i građani bi mogli i morali svoje, da ne bi komunalni redari imali posla. Očistite ispred svojih kuća i zgrada, jer kako i na prometnicama, tako i na pješačkim stazama može doći do ozljeđivanja. Odlike vremena idućih dana nikako ne idu na ruku učenicima i djelatnicima tehničke škole u Vukovaru. Oni protekli tjedan nisu pohađali nastavu zbog slabo zagrijanih privremenih prostorija u kojima rade. Što se događa s obnovom njihove škole, kakve posljedice će imati trenutni prekid nastave, te kako se nositi s novonastalom situacijom, pokušala je danas na licu mjesta doznati i naša ekipa. I oni su se smrzli za nepunih sat vremena boravka u ovoj školi. Kapa na glavi, trljanje dlanova, djelatnici u debelim džemperima i mala jadna grijalica, ali srdačan doček u Vukovarskoj tehničkoj školi, koja bi trebala biti slika takozvane obrazovne ustanove 21. stoljeća. Naravno da je u ovoj situaciji daleko od toga. Učenika već danima nema jer je grijanje preslabo s obzirom na vanjsku temperaturu. A i bez tog problema uvjeti u kojima su i do sada učili ravni su onima iz, slikovito rečeno, 19. stoljeća. Zgrada njihove škole u fazi je obnove, no radovi su stali jer izvođač nije ispoštovao dogovoreni rok gradnje. Tako da je tek sad ponovo natječaj raspisan za izbor novog izvođača radova. Firma koja je radila, jako loše radila, odnosno jako mali broj ljudi, tako da nisu u predviđenom roku godinu dana uspjeli da završe. Zbog nemarnosti i sporosti tvrtke, danas su učenici primorani sjediti u svojim kućama i preko e-maila kontaktirati svoje profesore. I sadašnji uvjeti za rad koji im je privremeno omogućio Borovo standard nisu sjajni. U svakoj učionici jedna grijalica, koja ne može zagrijati 50 četvornih metara, dok su radijatori zavrnuti, a ravnatelj se pita zašto. Zbog nehumanih uvjeta za odvijanje nastave, ravnatelj je donio odluku o obustavi nastave uz suglasnost Vukovarsko-srijemske županije, pod čijom je ustanova ingerencija. U ponedjeljak je išla samo prva smjena, a onda smo drugu smjenu poslali kući, tako da je to od ponedjeljka ovog tjedna ne idu na nastavu. Tehničku školu pohađa oko 470 učenika, među kojima se velik broj njih priprema za državnu maturu. Hoće li se uspjeti pripremiti? Pitanje je na koje nitko ne zna odgovor, jer nastave nema do daljnjeg. Profesori su dali sebi, da tako kažem, zaduženje da mailovima surađuju sa učenicima, tako da eto postoji kontakt između profesora i učenika koji će izaći na državnu maturu. Tako da na takav način, evo, nažalost, radimo. Cijela ova priča pomalo podsjeća na film Vlak u snijegu, samo što je u ovoj priči škola u snijegu. Isto kao i u dječjem filmu Vuk samotnjak, gdje djeca nisu išla u školu zbog velikih količina snijega. Sretan kraj ove priče ne nazire se, no ravnatelj se nada da će svi koji se zaklinju kako je Hrvatskoj potreban obrazovan čovjek biti i dosljedni u provedbi takve politike. I u nastavku se bavimo školstvom, odnosno točnije rečeno obrazovanjem usko vezanim uz Europsku uniju. Naime, na Poljoprivrednom fakultetu u Osijeku nadolazećeg vikenda započinje edukativna radionica Upravljanje ruralnim i lokalnim razvojem, koja će trajati 75 sati. Cilj je prije svega obrazovati mlade u lokalnim zajednicama. Više zna Zoran Goman. Edukativna radionica započinje 4. veljače, a ima za cilj motivirati prije svega mlade i sve koji imaju viška vremena da se uključe u dodatnu edukaciju za provedbu i primjenu ruralne politike na ovim prostorima. Konkretno radi se o potrebi, jednoj velikoj potrebi u ruralnim područjima za kadrovima, za programe koji će biti financirani, koji sada već se mogu financirati iz europskih fondova, s posebnim naglaskom na projekte koje mogu ruralnom razvoju pokrenuti bilo kakvu aktivnost, a naravno sve prema cilju većeg i snažnijeg zapošljavanja. Radionica koja će trajati 75 sati sudionicima pruža velike šanse i mogućnosti, posebice u vrijeme kada smo pred vratima Europske unije. Cilj obrazovanja je upravo, što se rekla, animatori u lokalnim zajednicama, znači mladi stručni profesionalni ljudi koji mogu pokrenuti lokalne zajednice kroz procese razvoja udruga, sudjelovanju u lokalnim akcijskim grupama, u prijavi i provedbi projekata, znači kao menadžeri. Lokalne akcijske grupe danas predstavljaju osnovu za snažniji ruralni razvoj kroz provedbu projekata iz fondova Europske unije za ruralni razvoj. Radi se o jednoj totalnoj nepoznanici, ja to uvijek ističem u našoj praksi, jer prije svega izgubljen je značajan jedan potencijal mladih osoba koje su animirane za poljoprivredu i za život u ruralnim zajednicama, i to je
možda i zadnji vlak, da upravo takve ljude koji još pokazuju interes za poljoprivredu i ruralni razvoj uspijemo sačuvati u našim područjima. Bez mladih, mišljenja Tolića, neće se moći razviti kvalitetni projekti kao i provoditi svi programi vezani za ruralni i lokalni razvoj. Zato mladi i svi koji se barem tako osjećate, a želite doprinijeti zajednici u kojoj živite, prijavite se na edukativnu radionicu koja će se održavati na Poljoprivrednom fakultetu u Osijeku. Obdukcija odjela patologije Opće bolnice Vukovar pokazala je da je uzrok smrti 66-godišnjaka iz Nijemaca srčani infarkt. Sinoć je pronađen mrtav u gospodarskoj zgradi u dvorištu obiteljske kuće u ulici Braće Radića. Više u pregledu ostalih vijesti. Sinoć oko 20 sati i 30 minuta na broj 112 stigla je dojava kako je u Nijemcima pronađeno tijelo 66-godišnjaka. Očevidom je utvrđeno da je oko 16 sati i 30 minuta došao u svinjac nahraniti svinje i pritom mu je pozlilo, pao je među njih i ubrzo preminuo. Na tijelu su uočene i ozljede na ekstremitetima koje su nastale od ugriza svinja. Obdukcijom na patologiji Vukovarske bolnice utvrđeno je da je riječ o prirodnoj smrti. Zakonodavstvo o zaštiti okoliša naziv je edukativnog skupa u Vinkovcima održanog u organizaciji Društva integralne zaštite Vukovarsko-srijemske županije. Predavanje na navedenu temu održala je viša inspektorica zaštite okoliša u Ministarstvu zaštite okoliša i prirode Dubravka Vlahović. Iz mladeži HDZ-a grada Vukovara poslali su priopćenje kojim se oglašavaju kako navode povodom neistinitih optužbi od strane vukovarskog gradonačelnika. Neprihvatljivim i neistinitim ocjenjuju iz mladeži HDZ-a gradonačelnikove izjave iznesene na posljednjoj sjednici gradskog vijeća. Riječ je stoju u priopćenju o navodima da su jedini incidenti na gledanju rukometne utakmice između Srbije i Hrvatske u središtu Vukovara bili zvižduci tijekom govora gradonačelnika, što je, navodi se, pripisao članovima mladeži HDZ-a. U svom djelovanju mladež HDZ-a grada Vukovara nikada nije bila incidentna, za razliku od gradonačelnika koji se bavi mladeži HDZ-a umjesto problematikom otvaranja novih radnih mjesta i zadržavanja mladih ljudi u gradu, zaključuju u priopćenju Vukovarske mladeži HDZ-a. U suvremenom načinu komuniciranja i poslovanja računalo je postalo svakodnevica. Kako radi brzog prijenosa informacija, tako i radi lakše obrade podataka te prijenosa glasa, riječi i slike. Kako se tehnički ova naprava usavršavala, izlazili su sve savršeniji strojevi, a stare je bilo potrebno baciti ili negdje odložiti. Dom tehnike u Osijeku, inače opremljen računalnom opremom gotovo od samih početaka proizvodnje kućnih računala, prikupio je odbačena računala, dobar dio dobio i od građana, te formirao svojevrstan muzej sa jako zanimljivim primjercima. Povijest tih primjeraka ima korijene od samog početka računanja i obrade podataka. Povijest računala uvijek dijelimo na nekoliko dijelova. Prve su oni koji su rađeni ručno, to su abakus i logaritomsko računalo. Zatim druga skupina su mehanički strojevi, koji je bio Leibnizov stroj i na kraju Babakov, koji je završio sa bušenim karticama, a što znači prvi put su podaci spremani. Postava ovog muzeja može se pohvaliti izložcima koji prate razvoj računala kao kućno pomagalo od 70. godina, dakle u vrijeme kada je nastao i prvi internet i prve računalne igrice. No počelo je 50. godina kad je računalo izgledalo sasvim drugačije i robusnije. Da, to je bio stroj od desetak kubnih metara. Priče kruže da kada je on uključivan da je u Njurku se struja smanjivala dok nije zapravo, govori se o nekih 156 kW snage koje je koristio. Međutim, za ono vrijeme to je zapravo bio izuzetan napredak. Riječ je zapravo o ENIAC-u koji ovaj muzej dakako nema, ali zato ima jedno od prvih ručno konstruiranih osobnih računala kod nas. Tipkovnica mu je drvena, a za prijemnik mu je iskorišten stari televizijski ekran. Prateći izloške zapitamo se ima li ovoj suvremenoj tehnologiji kraja. Očigledno je koliko čovjek može sebi ovakvim izumima olakšavati svakodnevicu. Pa krajnji domet, da tako kažemo, nema, ali zapravo neće biti ni ovakvih više pomaka kao što su bila. Znači u 25 godina mi smo došli od tog ENIAC-a nekoliko tona do danas dlanovnika.
Dakle, radi se o jednoj tehnologiji u kojoj se mijenjaju samo operacijske mogućnosti i naravno fizički izgled i veličina. Upoznati računalo može se u suvremeno opremljenom kabinetu doma tehnike, a moguće je isprobati i stara računala. Naravno, ako imate strpljenja. I prije nego vas pozdravimo, apeliramo na sve ljude dobre volje da svojim prilogom pomognu obitelji petogodišnjeg Luke Rauta. Dječak je nažalost obolio od najtežeg oblika leukemije, akutne limfoblastične leukemije, zbog čega je na liječenju u KBC-u Rebro u Zagrebu. Budući njegovo liječenje iziskuje velika sredstva, terapija će trajati minimalno 6 mjeseci, te kako bi njegovi roditelji za trajanje njegova liječenja mogli biti uz njega, potrebna im je financijska pomoć. Obitelj je u teškom materijalnom stanju jer je jedino otac zaposlen, a uz Luku imaju još 2 djece. Želite li pomoći ovoj obitelji, sredstva možete donirati na broj žiro računa ispisan na ekranu ili kontaktirati roditelje na također ispisane brojeve mobitela. Svaki prilog je dar od srca i zato vam hvala unaprijed. Zahvalu upućujemo i vama koji ste nas pratili u još jednom dnevniku. Do sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav. Poljoprivrednici, odabirom mehanizacije iz naše ponude otvarate sebi mogućnost uspješnije proizvodnje, kvalitetnih, bogatih uroda te učinkovit završetak svih vaših radova. Novi Kia Rio s potrošnjom od 3,2 litre i nenadmašnim 7-godišnjim jamstvom. Divljenje zajamčeno. Kia, najviše za vaš novac. Oduvijek je bilo teško čuvati svoju imovinu. Živjelo se u nesigurnosti. Bježmo, Auguste! Barbari nadiru! A najbolji dijelovi uvijek su išli stranom gospodaru. Visosti, narod se buni, nemaju kruha. Nekaj duš trukle! Zatim nas je uhvatila... Zlatna groznica, gospođo. Ako ti ja dam, gospođo... Onda smo izumili čekove. Znate, možda vi imamo IMBG. Danas je sve drukčije. HPB domaći tekući račun dostupan vam je na svakom koraku uz niz pogodnosti za sve. Pouzdajte se u naše najsuvremenije usluge. Ma što radili? Ma gdje se zatekli? HPB. Senzacije nije bilo. Nek se je s lakoćom preskočio Spačvu u sinoćnoj utakmici osmine finala rukometnog kupa Hrvatske. Završilo je pobjedom Našićana 37-23, makar valja notirati i to da je Spačva jako dobro izgledala u prvom poluvremenu i prvih nekoliko minuta nastavka. Primjerice, u 33. minuti Nek se imao samo pogodak prednosti, ali je onda znalački kaznio 4 uzastopne minute isključenja Spačvinih igrača Oroza i Mišića. Našićani su potom znatno ubrzali igru, forsirali su brzi centar, sjajno odigravali kontranapade i razlika u korist Nexa je neminovno samo rasla do konačnih plus 14. Pa je, dečki su spremni, puno od nas uigraniji i to se vidjelo u drugom poluvremenu kad smo mi pali fizički, onda su oni nas pretrčali. Pa to je naš stil igre, mi trčimo bez obzira na, ne štedimo se. Nametnuli smo takav stil igre, to je naš zaštitni znak i postižemo tako veliki broj lakih golova. Pa nije bilo odgovor, to je karakteristika igre Nexa, ipak su to ljudi koji su 100% profesionalci, koji je Nexa je vrh naše lige. Mogu reći da i dobru ulogu i važno bitno će igrati u Europi, tako da je to sasvim normalno. Objema momčadima ova utakmica bila je tek zagrijavanje za izazove koji slijede. Vinkovčanima je u fokusu razmišljanja nedjelja, kada u okviru 16. kola Premijer lige gostuju kod Gorice, a pred Našićanima je serija od čak 6 europskih utakmica koje će odigrati tijekom veljače. Seriju otvaraju u utorak domaćim susretom protiv skopskog Metalurga.
Vremensku prognozu sponzorira Kreditna unija Jamstvo.